It's 3 in the morning and my mouth feels like fuzz. A long time till daylight and I'm about to lose my buzz. Where is all the music? The night is still young. I came here to party and have a little fun. Bring on the women, open up a cage. Been saving up all week and I wanna shake my leg. I don't need no one to tell me when it's time to go home. I came here to party and I wanna get it on. So punch your Kenny song on the jukebox. Something about a crop in a field. I know you know the one that I speak of. I believe the lady's name was Lucille. Your beer is good and cold, and I believe I'll have some more. And I might do the alligator right down on the floor. I know Dobar dan, lijep pozdrav iz sela Rizvanuše. To je znači selo udaljeno od Gospića nekih, znači naša nova avantura. 500 metara ima ovim makadamom i onda počinje uski asfalt. Znači to je nekih 10 km udaljeno od Gospića i točno je ispod Velebita. Znači sad nastavljamo ovim makadamom. Uspinjemo se na jedan od, kažu, najljepših vidikovaca na Velebitu, Visočica. 1619 metara, vrh s kojeg se pruža prekrasni pogled na sjeverni i južni Velebit. Koji je ono danas dan? Petak, 17. Da, zaboravio sam datum, 17.5.2024. godina. 3 dana Velebita, znači ovo će biti, znači, spavanje baš gore po planinskim kućama, tako da evo, bit će ovo fantastična avantura. Naš prijatelj Alex je s nama, projekt pokazivanja najljepših balkanskih planina ide dalje, znači ovo će isto biti nastavak, slično kao Vranica. 3 dana Velebita, u opisu dole videa bit će sad više, znači da ovdje sad ne duljim. Dobro je raspoloženje. Evo, znači da sad ne duljimo. Kreće naš uspon na Visočicu, znači ova polazna točka, velim, 500 metara od kraja asfalta. Skreće se lijevo 10 km od Gospića kad se ide državnom cestom prema Gospić-Karlobag, negdje 9,5-10 km od Gospića sa lijeve strane piše Rizvanuša do kraja, znači sela, doći s uskom asfaltnom cestom i onda nekih 500 metara do ovoga tu nekog okretišta, šta je. Evo, znači to je to, pićemo gore prema Visočicu. To je, znači, spomen ploča, akcija Poskok 1. To je u biti početak te staze. Evo, znači na ovome makadamu sa lijeve strane stoji znak opasnost mine, znači biti ne skretat sa svoje zacrtane staze. Nastavljamo uspon. Bar ovdje, ne znam sad kako je gore, ali ovdje u podnožju, znači vidjeli smo znakove od mina. A sad, ne znam, da li ih ima, nema, ali znači postoji opasnost od mina.
kamer. Po prvi put malo lijevo nam se otvorio pogled na Liku. Stavljamo još ovim makadamom. Dolazimo sad na jedno križanje. Oznaka za vrh. Slabe su to markacije, ali to je znači visočica. Došli smo makadamom i onda samo nastavljamo, sad ne idemo gore, već ravno. Where is his birthplace? Here, 56. Nastavljamo i dalje makadamom, ali smo sad pri kraju. Ali na karti, znači trebalo je doći do jednog križanja. Evo sad smo u biti došli do tog jednog križanja. Da smo nastavili dole onim makadamom, onda bi, evo tu je oznaka na drvetu, onda bi došli dole odozdo ovim poprijeko putem. A mi smo došli ovim makadamom, tu znači sa moje lijeve strane, i sad nastavljamo do kuće. Planinski, evo znak, visočica. Znači može se ići ravno što je duži put, ili dole lijevo kroz šumu. Sutra ćemo se možda spustiti tu lijevo kroz šumu. Znači evo tu piše Rizvanuša, ide Lukino vrelo. Znači to je to križanje. Ja ne znam koliko će se na kameru vidjeti, sad se tu lijepo gore sa lijeve strane otvaraju vrhovi. Križanje, znači sad makadav nastavlja ravno, visočica vrh desno, tu gore uz ovu strminu, a sad pičimo tu desno. Ovdje put osječen u stijene.
I dolazimo tu opet na nekakav šumski put. Znači križanje staze. Na tom izlasku idemo lijevo. Dolazimo opet na jedno križanje. Poučna staza Visočica. Evo ima i nastrešnica. Slično kao na Osječenici. Slično kao i Osječenica. Imamo tu nastrešnicu. Evo, znak Visočica. Tamo je Lika. S one strane. A mi idemo gore. Blizu smo našeg odredišta. Prve kuće planinske na ovome dijelu. To smo posjetili. I jedine, da, na Visočicu. I onda ujutro na vrh. Došli smo sad do kraja tog puta, do okretišta. Znači, i sad opet idemo tu desno kroz šumu. Nastavljamo put. Evo završni dio našeg puta. Do planinarskog skrovišta. Mi smo sad došli svom desnom od ozdo do okretišta. A ima i lijevo. Znači da se možda, da biti ne možda, već sigurno da se skrati put. Pa ne ide preko dole okretišta. Ali dobro, imamo GPS navigaciju. Tako da ne možemo se izgubiti. A sad se još malo biti. Trebalo možda 10 minuta do kuće. Sumrak na Velebitu. Mjesec. Napokon smo došli. Planinarska kuća Visočica. Svaka čast, znači. Svaka pohvala ljudima koji su ovo napravili. Evo još jednom pohvala Planinarsko društvo Željezničar Gospić. 1415 metara. Znači, evo sad ćemo otići ovdje. Tu se gore, znači, ide na vrh Visočicu. To ćemo ujutro otići. Evo ima tabla. Znači, Miroslav Fabečić. Specijalna jedinica policije Alfa. Zagreb. Pag. Mislim da je to Pag. Ako se ne varam. Evo kakva slika. Zalazak sunca na planini Velebit na Visočici. Znači, mislim da je to Pag. Mislim da ne bi samo ko paci nek me isprave. Noćenje na Velebitu s pogledom na Jadran, Jadranske otoke. Zalazak sunca. Znači, za prvi dan to je to. Idemo sad dole u kuću na zasluženi odmor, uživancija, pa sutra krećemo.
Laku noć, sve lepo.